Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u Otvoreni studio. Prošle godine proglašena je najradnicom u Hrvatskoj, a ova je izabrana za jednu od najuspješnijih odgojno-obrazovnih radnica u Hrvatskoj, ali i za najuspješniju. Riječ je o vjeroučiteljici iz Đakova, Nataši Santić, koja je i moja današnja gošća u Otvorenom studiju. Dobar vam dan i čestitam vam na još dva priznanja u odnosu na prošlu godinu kada ste nam posljednji put bili. Dobar dan, zahvaljujem na pozivu i hvala lijepa na čestitkama. Evo, da razjasnimo možda, evo, za početak kratko nam se predstavite za one koji možda nisu gledali našu prošlogodišnju emisiju u kojoj ste također gostovali. Evo, tko ste, odakle nam dolazite? Ja sam Nataša Šantić, vjeroučiteljica sam u ekonomskoj školi Braća Radić u Đakovu. Radim u toj školi punih 20 godina. Izvrsna sam savjetnica u zvanju, to je tijekom godina mogućnosti napredovanja. I evo, rad koji se ne vidi u razredu, radi se u svim drugim trenucima. Živim u Đakovu, udana sam, imam dva sina koji su mi zajedno sa suprugom velika pomoć i logistika. Jer iza ovoga, onoga što se ne vidi, stoji, kako kažu, uspješna obitelj zapravo koja podupire i koja zajedno sa mnom nosi te terete, slatke terete toga rada. Još ćemo malo kasnije o tome svemu popričati, ali prvo vas moram zamoliti da nam malo pojasnite, kako sam rekao u uvodu, proglašeni ste prvo za jednu od najuspješnijih odgojno-obrazovnih djelatnica u Hrvatskoj, a onda i najuspješnijom. Evo, to su dvije različite nagrade, pa da nam malo razjasnite. Vidim da ste ih i donijeli, pa možete da pokazati. Naime, u lipnju, 26. lipnja u osnovnoj školi u Velikoj Kopanici održana je dodjela nagrade Ivan Filipović koja se dodjeljuje od 1964. godine. Prvo se dodjeljivala u okviru Hrvatskog pedagoškog književnog zbora, a od 1967. godine postaje nagrada Sabora Republike Hrvatske. Naime, Ministarstvo znanosti i obrazovanja svake godine izda javni poziv za nagrađivanje i naravno kolege trebaju, kad uoče da netko zaista zaslužuje neku nagradu, mogu vidjeti i po kriterijima koji su propisani, mogu prijaviti svoje kolege za koje smatraju da zaslužuju nagradu i da zapravo zadovoljavaju te uvjete. Tako da su mene kolegice iz moje škole prijavile za nagradu Ivan Filipović i kao što sam rekla, ta nagrada je dodijeljena u lipnju ove godine. Ona se inače dodjeljuje kao nagrada za životno djelo. Dakle, prema pravilniku svake godine dodjeljuje se dvije nagrade za životno djelo i 15 nagrada kao godišnjih nagrada. I to iz područja predškolskog odgoja i obrazovanja, osnovnoškolskog, srednjoškolskog, visokoškolskog i za stručni rad. Ta nagrada nosi Filipovićevo ime, a Ivan Filipović inače je rođen 1823. godine u Velikoj Kopanici. Bio je školski nadzornik, pisac, učitelj, naravno osnivač Hrvatskog književno-pedagoškog zbora i on se zalagao za dostojanstvo i vrijednost učiteljskog rada, za slobodu učiteljskog poziva i jedna od misli koju je rekao Ivan Filipović je da se i 10 puta rodim, ponovno bih bio učitelj. I evo, ja sam rekla sam, predložile su me kolegice i prema kriterijima za dodjelu nagrade zadovoljila sam dakle sve te kriterije i dobila sam zajedno s ovim kolegama koji su dobili nagradu za životno djelo. Ja sam bila među 15 koji su dobili godišnju nagradu za odgojno-obrazovni rad u 2022. godini. Rekla sam da tu postoje određeni kriteriji koje svaki kandidat mora zadovoljiti i povjerenstvo za dodjelu nagrade provjeri sve to i tek onda zajednički donese odluku tko je dobitnik te nagrade. Zanimljivo da ste izdvojili upravo ovo što je rekao začetnik, zapravo onaj po kome je nazvana ova nagrada. Je li to možda nekako se posebno i na vas odnosi? Pa naravno, vjerujem da svaki učitelj zaista predano i od srca radi svoj poziv i vjerujem da svatko bi i da ima ponovno mogućnost izbora
opet bi bio učitelj. To čujemo ovako i na stručnim skupovima. I evo kad su bile dodjele tih nagrada, svi su to ponovili. I da se ponovno rodim, opet bih bio, bila. I evo, ja vjerojatno da imam drugu mogućnost života ovdje na zemlji, sigurno bih bila učiteljica, vjeroučiteljica i opet radila i davala se kao i do sada. Što vam znači to priznanje? Predložili su vas kolege ponovno na dodaču, kasnije ćemo razjasniti. Ponovno su vas predložili kolege, bili su, pretpostavljam, s obzirom da se radi o nastavnicima iz cijele Hrvatske, strogi kriteriji, strogo se gledalo i opet, evo, opet ste vi izabrani. Da, zato što zaista puno radim. Oni su mene ispitivali, kolegice, znaju da radim na svim područjima i naravno morate im pripomoći u onom dijelu gdje se traži zaista potkrijepa tih kriterija. One znaju da radim i što radim, ali ne znaju baš sve u segmentima i u detalje. Tako da sam im u tom kontekstu, pitali su me jel mogu im poslati što sam to sve izdala, koje članke, koja sam predavanja održavala, u čemu sve sudjelujem, jel su to također kriteriji. I onda, naravno, povjerenstvo provjeri to, mora biti sve dostupno, provjerljivo i onda donese odluku. Dakle, kako se kaže, morate imati neke materijale s čim možete uopće ući u konkurenciju. A onda, naravno, konkurencija je bila jaka. I zaista to je bilo ono krem de la krem učitelja koji su onih koji rade u predškolskom odgoju i u visokom školstvu, zaista reprezentativni primjerci. Primjeri osoba, kolega koji su dobili nagradu. Kao što sam rekao, nije jedina nagrada. Evo, ja se možda samo krivim redoslijedom rekao da ste prvo ste dakle proglašeni najboljim, a zatim je uslijedilo još jedno priznanje prigodom Dana učitelja, ako se ne varam. Da, svake godine, zapravo posljednjih 5 godina, Ministarstvo znanosti i obrazovanja uvelo je jednu nagradu kao možemo reći i zahvalu i vrednovanje učiteljskog poziva. Bude najprije javni poziv za sve osnovnoškolske, srednjoškolske nastavnike, ravnatelje. Dakle, postoji jedan pravilnik o nagrađivanju i on bude svake godine, rekla sam posljednjih 5 godina, otvoren do 30. lipnja. Svaki nastavnik se može sam prijaviti ili ga može naravno netko prijaviti. Online su prijave. Ali također postoji pravilnik o nagrađivanju koji ima 7 kategorija. Evo samo ću navesti, dakle to je izvan nastavni naravno rad, to je sudjelovanje na različitim natjecanjima, edukacijama kao predavači naravno, zatim sudjelovanje u projektima, rad u unapređenju rada škole, unapređenju školstva, izdavanje oglednih primjera dobre prakse i to u online ili u tiskanim izdanjima, dakle mora biti dostupno u javnosti i sve se to po tom pravilniku, dakle, mora ispuniti cijeli taj obrazac i naravno povjerenstvo onda pregleda svu dokumentaciju. U tu godišnju nagradu, dakle, ulazi sve ono od 15. lipnja, dakle, za prošlu godinu je ušlo sve od 15. lipnja 2022. do 14. lipnja 2023. I kad povjerenstvo provjeri sve te relevantne podatke koji su važni i odradi bodovanje, tada iziđe lista i za Dan učitelja bude nagrađivanje. Sad, otprilike to bude oko 500-tinjak ljudi iz cijele Hrvatske. Naravno, prema toj rang listi slažu se nagrađeni djelatnici. Pitao sam vas što vam je značilo priznanje Ivan Filipović. Što vam je ovo značilo? Niste bili najbolji, ali ste bili među 505 najboljih. Da. Pa naravno da mi puno znači i da nekako jednu dodatnu, možemo reći, vrijednost i mome radu. Ja sam već tu nagradu dobila 2018. 2019. Tako da je meni to druga nagrada od tih nagrada.
Svaki čovjek voli biti nagrađen, vjerujem. Ali ja ne radim to zbog tih nagrada. Ja inače redovito radim. Dakle, vezano za sada ovu zadnju nagradu, rekla sam da je do 30. lipnja bilo uopće to prijavljivanje. I ja sam smetnula i suma. Vidjela sam da je to bilo na stranicama ministarstva, jer pratim redovito sve događaje što se događa. Moram biti uvijek u tijeku. I vidjela sam da je to 30. ali imala sam toliko obveza da nisam stigla vidjeti imam li uopće bodova ili ne. Prijavljivala sam se i prijašnjih godina, ali nije prošlo, vjerojatno nisam imala dovoljno bodova. I ove godine sam, kako ono kažu, 5 do 12 kliknula. Vidjela sam da imam, pa dobro, evo, prijavit ću se, zašto ne. To je u svakom slučaju, nije to samo zbog mene. To je i zbog ustanove u kojoj radim. Jer ja vjerujem da i svaki ravnatelj i svi djelatnici škole budu ponosni kad netko od njihovih članova bude nagrađen za svoj rad. Dakle, to je i ona komunitarna dimenzija, ne samo osobna. Baš sam vas to htio pitati, što kažu u vašoj matičnoj školi, evo, zapravo su vas za neke od ovih, evo, sad već možemo reći brojnih nagrada su vas predložili vaše kolege. Što kažu zapravo u vašoj školi? Moje kolege znaju koliko radim. Možda se to nekad ni ne vidi, ali naravno da im je drago, čestitali su i evo, onako znaju u šali reći koja je sljedeća. Iako, rekla sam, ne radim to zbog nagrada, ja zaista pokušavam sve što radim davati se zaista onako punim bićem i temeljito odraditi i vjerujem da je posao, ne samo posao koji radim, meni je to zvanje, jako važno, jer raditi s mladim ljudima je velika odgovornost. Spomenuli ste, kad smo govorili o prvoj nagradi, oni nisu znali što sve ja radim, odnosno znali su što sve radim, ali nisu imali dokaze. Evo, pa nešto ste od toga već nam malo ispričali, ali što vi zapravo radite? Što je sve to što je dovelo zapravo do svih ovih nagrada? Spominjali ste ne samo svoj rad kao vjeroučitelja, tu su i nekakvi istraživanja, radovi, što još u tom odgojno-obrazovnom smislu radite? Pa na našim stručnim usavršavanjima, na županijskim i međužupanijskim stručnim vijećima, neću reći moramo, ali imamo mogućnost održati različita predavanja i edukacije kolega. Naravno, rekla sam da sam izvrsna savjetnica u zvanju, to podrazumijeva i taj rad. Stručno usavršavanje, cjeloživotno učenje i naravno onda prenošenje primjera dobre prakse mlađim kolegama, ali ne samo mlađima, nego i naravno na tim županijskim vijećima edukacija ostalih kolega. Ali zato da biste mogli imati neko predavanje na županijskom ili međužupanijskom stručnom vijeću, morate onda puno više raditi, pripremiti se za to, dakle istraživati, pratiti literaturu, pisati članke, objavljivati. Inače sam suradnica Vjesnika Đakovačko-Osječke nadbiskupije, gdje također već više godina, to je bilo i prije nagrada, sam suradnica. I dakle, to ne radim sad zbog ovoga, nego to je jedna višegodišnja suradnja koja je sada zaista onako na jednoj visokoj razini, gdje objavljujem primjere dobre prakse, pišem stručne članke i to naravno spada u taj dio koji se i boduje. Zatim, mi imamo Edutori, to je jedna platforma gdje također možemo objavljivati primjere dobre prakse, svoje pripreme, različite oblike rada koje koristimo naravno u nastavi. Dakle, sve je to povezano i s nastavom, ali to je onaj dio izvan nastavni koji se zapravo ne vidi. A da bi jedan nastavnik mogao biti, možemo reći danas, i zanimljiv učenicima i uspješan u radu, zaista mora baratati mnogim alatima. Prošle godine, kada ste nam posljednji put gostovali u našoj emisiji, proglašeni ste najradnicom u Hrvatskoj. Podsjetite nas malo, kako je to priznanje? To je isto bila jedna situacija u kojoj sam se našla iznenada. Nisam znala za tu nagradu. Kolegica me prijavila, pronašla je na internetu i evo, nakon toga glasovanja, ja sam proglašena najradnicom. To mi je zaista bilo onako, sve se nekako brzo događalo i zaista, evo, ponosna sam što sam dobila tu nagradu i to govori zapravo koliko se
treba se vrednovati ljudski rad, da postoje ljudi koji vrednuju vrijedne ljude. Ja ne kažem da su da drugi nisu vrijedni i zaista ima jako puno, ja ih poznajem, puno vrijednih, poštenih ljudi, ali možda nekada ne dođu do izražaja. Ja sam imala tu, mogu reći, sreću ili čast i bila sam prepoznata i evo, osvojila sam tu nagradu. I odradila sam sve ono kako sam obećala, dio novca sam dala u humanitarne svrhe. To ćemo još kasnije razjasniti. Samo da kažemo, tko je zapravo, čija je to nagrada, tko dodjeljuje ovu nagradu. I zanimljivo je da se na ovoj nagradi, evo, uz ove neke kriterije, zapravo glasovi su najlažniji. Za vas su glasali ljudi iz cijele Hrvatske. Nagradu dodjeljuje Mali svjetionik, udruga Partner. To mislim da se isto već do jedno 5-6 godina, ne znam točno, jer nisam ni znala o tome baš nešto previše. I na temelju, prvo povjerenstvo kad dobije sve te prijave izabere top 10 i onda je bilo telefonsko glasovanje. Ove godine ponovno Mali svjetionik bira najradnika Hrvatske i to je počelo ove godine nešto ranije, već u travnju, i mene su kao i ostale najradnike koji su bili u prijašnjim godinama proglašeni najradnicima, zvali su me u povjerenstvo gdje smo također imali određeni zadatak. Dakle, došlo je opet oko 400-500 prijava, tako nešto, i svatko je imao odraditi prema određenim kriterijima, morao je proći sve te prijave i onda smo sve to poslali glavnom povjerenstvu koje sada tih top 10 radnika na kraju će birati u studenome mjesecu. Tako da sam evo sad i član toga povjerenstva. Nisam rekla malo prije, ja sam i u brojnim drugim povjerenstvima i za edukaciju vjeroučitelja. U povjerenstvu sam za polaganje stručnog ispita za vjeroučitelje koji rade u srednjim školama. Član sam katehetskog vijeća za katehizaciju. Dakle, zaista puno tih imam obveza, iako sam i ovako u slobodno vrijeme član i plesne udruge i zaista na svim područjima probam se davati, raditi gdje god mogu dati svoj doprinos. Kako ste ranije rekli, uz ovo priznanje išla je i novčana nagrada. Evo, ovo što ste počeli malo prije pa da završimo. Dakle, tada ste obećali da ćete dio tog novca, pozamašna svota, da ćete donirati. Jesam. Dala sam Željki Jurić-Mitrović iz Vukovara, djevojčici u Plavom kaputiću, udruzi Plavi kaputić. 18.11. kad smo bili u Vukovaru, srela sam se sa Željkom i uručila sam joj tu novčanu nagradu u iznosu od 10.000 kuna. Zatim dala sam 5.000 kuna udruzi Svetoga Vinka u Đakovu, koja se brine za siromašne. Pripremali smo paketiće za Božić i pripremali smo za djecu koji su u domu Svete Ane u Vinkovcima također božićne paketiće. Evo, to mi je onako zaista bilo dirljivo, dojmljivo što sam evo ja mogla također njima barem taj mali znak pažnje i naravno i financijski im pomoći. To je jedna mala kap. Tih 10.000 možda ne znači puno, ali vjerujem da je mala kap, a od malih kapi nastane rijeka. Također sam počastila i svoje kolege i one koji su glasovali. Tko god je naišao kroz to vrijeme kad su mi čestitali, naravno, ja sam nekako, kažu da režljiva, moji su mi rekli pa ono, lijepo, sve novce ćeš podijeliti, pa dobro. I okej, neka, podijelila sam i nije mi žao. Jasno je da u poslu može biti dobar i čak i izvrstan samo onaj koji uistinu voli raditi svoj posao. Volite li vi raditi sa djecom i sa mladima? Naravno. To me nekako ispunjava. Znam reći djeci, učenicima, kao što vi učite od mene, tako i ja učim od vas. I toliko puta me nekako i dignu. Nekad mi kažu kako vam već to ne dosadi. A ja opet kažem onako, pa ne dosadi mi, vi ste drugi. Prošle godine su bila druga djeca, drugi razredi. I kad mislite da nemate više snage, da ste izlizali sve ideje, nekako kad vidite ta njihova lica, nekada možda malo tužna, nekada opet sretna, kao da dobijete neku dodatnu snagu da još više za njih. I kad ih sretnem, to mi se često događa, bivše učenike, ili pošalju mi poruku u inbox, profesorice, sjetili smo vas, pričali smo o tome i tome, sjetili smo kad ste nam govorili to i to, to mi je nekako zaista najdraže. I nakon svih ovih nagrada, naravno, vidjeli su to i u medijima, čestitali su mi i
onako zaista me ispunjava to njihovo vrednovanje. Mislim da je to važnije od svih tih nagrada kad vidite sretnoga čovjeka. U sve ovo što ste naveli, čime se bavite, vi ste još i turistički vodič. Jesam i turistički vodič, licencirani za 4 naše istočne županije, ali i pratitelj sam na putovanjima. U udruzi sam turističkih vodiča grada Vukovara. Naravno, sudjelujem u svim tim događanjima koliko mogu, s obzirom na moj prvotni glavni posao u školi. Kad je neko putovanje ili nešto, naravno, mogu odraditi ako odgovara uz ove školske obveze. I to me također ispunjava, budući da sam završila srednju turističku školu, pa onda kasnije teologija. To su nekako dvije moje velike ljubavi, turizam i religija, koje me zaista ispunjavaju, a s druge strane se i odlično upotpunjuju. Jako nam je brzo prošlo vrijeme. Evo, preostaje mi samo upitati vas što biste poručili zapravo? Svima nastavnicima, svim ljudima. Rekla bih da svaki čovjek je velika vrijednost i svatko neka radi ono što voli i voli ono što radi. I mislim da će biti zadovoljan i ispunjen. Naravno, danas se nekako čovjek obeshrabri kad vidi da se bez rada može nešto ostvariti, ali ne treba se obeshrabriti i zaista vjerujem da sve ima svoj smisao. Ako smijem, ako imam vremena, putovala sam u Zagreb na dodjelu nagrade i napisala sam jednu pjesmu, baš ovako kao poruku. Inače, volim pisati pjesme. Volim sve raditi, samo evo naravno ne stignem. Evo pročitam. Slobodno. Što je život? Život je divna rijeka što teče i teče. Ponekad ravno uz glatke obale, a ponekad uz strme zakreće. Nosi sa sobom prekrasne kapi, ponekad suze i osmijeh ponese, ali gordo teče dalje, više se ne vraća, kao i život što svašta donese. Čovječe, plivaj, makar i uzvodno, drži glavu iznad vode. Bori se, plućima punim diši i ne daj da život bez tebe ode. Blistaj radošću kamo god kreneš, ostvari svaki svoj san. Ne beri trnje umjesto ruža, sutra je novi dan. Upamti, svi smo na ovome svijetu u prolazu, a život je samo jedan. Hvala vam lijepa. Evo, preostaje mi samo poželjeti vam sreću u daljem radu i ne sumnjam da ćemo se ponovno vidjeti u otvorenom studiju. Hvala lijepa. Hvala. Poštovani gledatelji, bilo je sve u današnjoj emisiji. Hvala vama na pozornosti i doviđenja.